Baš kod ovi momci momentalno čak ne treba motivirati. Oni su ti vrhunski profesionalci. Čak prije, sjećam se kad sam ja igrao, puno igrača, recimo prvo mi uvijek obaveza bilo jedan sat ručak, čak momci neki nisu na doručak došli. Od ove ekipa što sad imamo, 12-13 igrača uvijek, svako jutro i odvojeno, individualni trening odradi i tek onda dođe na ručak, znači ne trebaš im ništa reći. Mislim, nema tu šta. Oni želju svaki dan biti bolji i bolji. Taj naboj je usađen već odavno prije i na našu sreću ne trebamo mi tu puno ni motivirati ni raditi. I što je to on donio posebno? Je li to ta njegova mirnoća o kojoj sam upravo sad govorio, mirno, staloženo i dao bezgranično povjerenje igračima? Je. Ja mislim da puno je donio gospodin izbornik. Najviše mislim mirnoću. Zna točno što želi. Kod njega nema hektika, iako ne ide kako treba, možda na utakmicu, uvijek je miran. I to, ja mislim, je jako, jako bitno, pogotovo tu naše okruženje. I na kraju krajeva imamo do sad rezultati i nadam se u budućnost da će tako dalje ostati, pa eventualno na svjetsko prvenstvo da možemo i nešto lijepo napraviti za Hrvatsku. Ovo je definitivno jedna razina, top razina ove generacije. Oni su u najboljim godinama i možemo li reći, Josipe, da tamo negdje u trećem mjesecu kad budemo bili bitke sa Islandom i Ukrajinom, da u principu da bi to moglo puno kvalitetnih odgovora dati, jesmo li već na svjetskom prvenstvu? Pa bit ćemo na svjetsko prvenstvo kad uspijemo dovoljno bodova osvojiti koliko treba i misliti na jako dobro smo putu, ali mi se ne smijemo opustiti. Opet kažem, ja to govorim, ne smijemo se opustiti, ali sam toliko siguran da nećemo i da će biti sve kako treba. Fluktuaciju kroz igru, uključujući naravno i tu lijevu stranu koja je rak rana, je li to nešto čime ćete se pozabaviti sada do ovih ključnih utakmica u trećem mjesecu? Pa je, uvijek gledamo. Izbornik nam daje uvijek zadaci koga trebamo gledati i naše, recimo, sljedeći protivnici. Uvijek se radi, uvijek se gleda. Međutim, mi moramo isto uvijek računati ako jedan ili dva ili tri igrača se ozlijedio, recimo ko prije dva mjeseca, mjesec i pol dana, četiri, pet igrača nam je falilo, drugi su došli unutra i napravili su jako, jako dobar posao. To je ta širina. Ova prijateljska utakmica u Sjevernu Irsku je bilo jako, jako uspješno zbog toga što ti igrači koji nisu baš puno igrali prije te utakmice za reprezentaciju su dobili priliku i većine su igrali na jako, jako visoki nivo i to su puno upitnike što smo imali. Oni su odgovorili i na kraj nema tu više uopće sumnja i ništa. Svaki igrač koji je pozvan u našu reprezentaciju zaslužuje biti tu. Izbornik uvijek kaže niko tu nije za luto, svi su tu zaslužili taj poziv. I to je donio na kraj krajeva ti neki igrači koji ne igraju toliko puno kad dobiju tu priliku da potvrde zašto bili pozvani. Ima li možda problem, samo kratko, upravo u nekim igračima koji su se etablirali, koji su pokazali se da stvarno zaslužuju biti tu gdje su? Pre svega mislimo na Nikolu Kalenića, Dejana Lovra. Ima li tu kakvih problema? Pa nema. Tu je... Tipa ono, ajmo mi reći prema vani da je malo smo ozlijeđeni, a u stvari ono, imamo problem. Ne da nam se sjednaku. Nije. Sve je čisto, sve je u redu. Ako bude, to je opet, jedan sad vraćam se na izbornik, sa njim se može pričati bez ikakve problema. I ja mislim da su igrači, oni su to od početka i znali, ti ko su sumnja u njega, znaju da ga mogu svaki dan nazvati i ako ima nekakve probleme ili šta god bilo, i on će 100% nije zaštititi i